naš učitelj, iscijelitelj, čarobnjak iz Ozanutra, Gogo, Lignjoslav, onako, kako bih rekla, priložio ovako preko gaća i rekao tvoje na prvom drugom cvjetiću, zna se šta je prvi drugi cvjetić. I otišao, sakrio se tu negdje u kutak, tu negdje. Doslovno izvadio svoju alatku i O. izmjerio. Gospodin čarobnjak, nutrak. Doslovno je izvadio svoju alatku, to ja citiram njegove riječi da ne bi bilo da je izmišljam. Izvadio svoju alatku, prislonio prulu i usporedio veličinu. To je znači bilo u muškom kutu. Nakon toga slijedio je noćne sove u kojem je Barbara puhala iz te iste prule. Dragi moji slušatelji, da li vi ovo čujete? Mi to nismo znali, mislim, odvratno, stvarno to je... Ja kad sam to čula prije spavanja, ja nisam mogla da odolim, da se ne nasmijem.